Postoje ljudi poput Glorije Polo koji su ulizuju kako su ok prema vlastitoj savjesti, formiranoj prema vlastitim osobnim kriterijama ili prema kriterijima svijeta, ali i prema kriterijima đavla, ali nisu po Božem kriteriju, odnosno po istini. I to je temeljna prevara Sotone od početka čovječanstva i uvijek. Jer najveći grijeh je rovati da grijeha nema. Izgubiti osjećaj za grijeh. To je ogromna zamka današnjice za tolike duše. Više volim znati istinu dok sam još živ, čak i ako istina vrlo teška, da u meni izazove nelagodu. Ali ako mi Bog ponudi taj veliki dar istine dok sam živ, čak i na grub način, još uvijek se stignem dobro ispovijediti i krenuti sa dobrim djelima. Jer nakon smrti više se ništa ne može promijeniti. Ovo svjedočanstvo koje vam danas donosimo pravi je Božji dar. Ovo svjedočanstvo pomoći će mnogim ljudima dobre volje, koji se ne boje suočiti sa istinom, da se obrate istini i počnu živjeti novim životom s Isusom Kristom. Ovo svjedočanstvo dano je 5. svibnja 2005. u Carasu, Venezuela. Sažeto riječima Pape Benedikta XVI. Ako netko sumnja ili misli da Bog ne postoji, da je ono strani život nešto iz filmova ili da se sa smrću sve prestaje, pročitajte svjedočanstvo od Glorije Polo. Glorija Polo je žena koja je umrla, bila na drugoj strani i vratila se kako bi dala svoje svjedočanstvo svim onima koji ne vjeruju. Bog nam daje tolike dokaze, ali dalje niječemo njegovo postojanje. Gloria Polo živi u Kolumbiji. Dalje se bavi istom profesijom koju je imala prije ovog događaja. I dalje ima ožiljke na svome tijelu. Ali ovoga puta je razlika što je ona sada žena s velikom vjerom i promijenjenim srcem. Ovo svjedočanstvo ona dala u crkvi u Carasu, Venezuela, 5. svibnja 2005. I autentično je. Ovo je samo dio od onoga što je sve Glorija Polo otkrila. Ona kaže: pozvani smo sudjelovati u zgradnji boljeg svijeta, iskoristiti talente koji ti je Bog dao da bi pridonijela proširenju kraljestva nebeskog na zemlji. Ali ja to nisam činila. Koliko sam samo loših savjeta dala, koliko sam ljudi upropastila svojim lošim primjerom i lošim savjetom. Nikad nisam koristila talente koje mi je Bog dao. Gospodin je pitao: koja mi duhovna blaga donosiš? Duhovno blago, ruke su mi bile prazne. Rekao mi je: čemu su ti služila dva stana koja si posjedovala? Velika kuća koja si posjedovala, ambulanta, taj ogromni iznos na računu. Smatrala si se profesionalcem s velikim zadovoljstvom, a ipak ništa mi nisi donijela. Kakva ti je bila korist od tolikog obožavanja tvog tijela? Sam novac trošila si za sebe i za svoje tijelo. Sve te obsesije da budeš u formi. Čemu ti je služila ta dijeta? Dovela te jedino do anoreksije, bulimije, mučenja tijela. Od sebe si napravila Boga. I što ti je to dobro učinilo? Sada, ovdje. Istina, bila si velikodušna. Ali to si učinila s namjerom da ti se zahvale, da te pohvale, da kažu da si dobar. Manipulirala si s novcem, s ljudima. Reci mi, što si donijela ovamo? Kad sam ti jednom u životu poslao ekonomsku propast, to je bio blagoslov za tebe, a ne kazna kako si ti mislila. Poslao sam ti bankrot da te lišim tog tvog Boga, Boga kojim si služila. Bilo je to zato da mi se vratiš, ali ti si se pobunila. Odbila si sići sa svoje društvene razine i proklela si samu sebe. Postala si rob svog obožavanog novca. Toliko si molila da imaš novaca. Toliko si krunice ponudila za novce. I onda si govorila: sve te stvari dobila sam svojim snagama, svojim radom, svojim borbama. Ali ne. Pogledaj koliko ima stručnjaka, većih od tebe, pa nemaju toliko.
Dano ti je mnogo. Zbog toga se od tebe mnogo tražilo. Za toliko toga moraš odgovarati. Odgovoriti za sva vremena kad sam bacala hranu u smeće. U svojoj knjizi života vidjela sam kad sam bila mala, moja obitelj je bila siromašna. Moja majka je često kuhala grah i mrzila sam to. Rekla bi joj opet to prokleto jelo. Jednog dana ću biti toliko bogata da nikada više to neću jesti. Vidjela sam kako sam jednom bacila grah koji mi je mama poslužila, a ona to nije primijetila. Kad je ona sjela jesti, primijetila je kako mi je tanjuk prazan. Pomislila da sam već pojela, pa mi je poslužila i drugi put jelo, dajući mi porciju rezerviranu za nju, i tako da ona na kraju nije jela zbog mene. Znate, gospodin mi je pokazao da je među mojim najbližima ona koja je u to vrijeme često gladovala bila moja majka. Imajući 7 djeco, ona mnogo puta nije jela da bismo mi jeli, jer smo bile jako siromašne. Taj dan je ostala gladna da bi meni dala jesti, ne znajući da sam ja bacila jednu porciju smeće. No događalo se često i da nije jela, jer je netko pokucao na vrata da traži hranu, a ona je dala ono što je ona jela. Trpila je glad, ali nikad nije oko toga napravila nikakav šov. Nikad nije imao ogorčeno lice, ni tužno. Nikad nije odavala da to radi. Uvijek imala osmijeh, ništa se na nju nije primjećivalo. Već sam ispričala kakav sam dragulj od kćerke bila. Oca sam nazivala Peterom, razbijačem stijena, a majci sam govorila kako je staromodna, da uvijek nosi staru, ružnu robu. Poricala sam pred drugim ljudima da mi ona majka, jer mi je bilo sram. Samo zamislite. Stidjela sam se majke koja je imala tako čisto srce, koja nije jela da bi dala drugome, a ja sam je se stidjela. Trpila je glad, a uvijek je imala osmijeh. Ali ne možete zamisliti milosti, blagoslove koji su bili rasuti na mene i na cijeli svijet zbog moje majke. Pomislite na milost imati majku koja ide u crkvu i koja prinosi Isusu u svoje patnje bol, a još više se povjerava mu se. Isus mi je rekao, nitko te neće voljeti kao tvoja majka. Ona te je volja. Isus mi je pokazao sve moje zabave koje sam priređivala, a pola jela završilo bi u smeću. Potom Isus rekao, pogledaj su svoju braću po svijetu koju gladuju. Bio sam gladan, a ti si bacala hranu. Rekao mi je gotovo vičući. Znate li koliko žalosti gospodina glad, potreba i patnja njegove djece? O kako ga žalosti naš egoizam i nedostatak ljubavi prema bližnjemu. Jao svima onima koji nosi u sebi nedostatak ljubavi prema ljudima u potrebi. Isus mi je pokazao kako je u mojoj kući bilo toliko prefinjenih i skupih stvari. Moja kuća je imala uvijek najskuplje stvari. Markerano, elegantnu odjeću, vrlo skupo. A Isus mi je rekao, bio sam gol. A ti si imala ormar pun skupocjenih odjeća koje nisi koristila. Vidjela sam kako sam živjela na visokoj društvenoj razini. A ja sam se uvijek trudila da nosim bolju odjeću od mojih kolegica. Ako je netko od njih kupio lijep auto, ja sam morala nabaviti bolji. Uvijek sam željela imati najbolje u odnosu na sve druge. Sam bila toliko ljubomorna. Isus mi je rekao, uvijek si bila ohola. Uspoređivala s onima koji su bili bolji od tebe po tvojom mišljenju. Uvijek si gledala u bogataše, a nikad nisi gledala u one koji su ekonomski manje situirani od tebe. A kad si bila kao dijete siromašna, išla si putem svetosti. Jer si čak tad si davala i ono što ti je nedostalo, ali čim si postala bogata, zatvorila si sve srce. Pokazao mi je koliko mu se svidjela moja gesta kad sam bila siromašna. Jednom kad je moja majka, bez obzira na našu nemaštinu, uspjela meni kupiti tenisice, markirane. Bila sam sretna, ali na ulici sam srela dijete koje je bilo boso i to me zaboljelo. Skinula sam cipele i dala mu ih. Vratila sam se kući bez cipela, a otac me skoro prebio.
i ne bez razloga, jer u siromaštvu koje smo bili, dao je toliko žrtve da ih kupi, a ja sam ih usput dala nekome. Ali Gospodin je bio jako zadovoljan zbog toga. O kako je bio sretan zbog tog puta kojim sam uhodala bosa. Bez obzira na to što smo bili siromašna obitelj, Bog je uvijek davao milosti i blagoslove zbog zasluga moje majke, njezine dobrote, njezinih dobrih djela. Gospodin mi je nastavio pokazivati da nisam bila zatvorena milosti Duhu Svetom, mogla sam pomoći tolikim ljudima, jer sam imala toliko toga za dati. Pokazao mi je cijelo čovječanstvo i kako odgovaramo Bogu, zahvaljujući tome kako smo živjeli. Da li je naše srce bilo zatvoreno ili otvoreno za Božja nadahnuća. Rekao mi je, nadahnuo sam te da moliš za ljude. Da si to učinila, zlo ne bi ušlo u njih, nanijevši toliko štetu. Naprimjer, djevojčicu je spolno napastovao njezin otac. Da nisam bila zatvorena za Duha Svetoga, poslušala bih božansko nadahnuće od Duha Svetoga i ja bih molila za tu djevojčicu, jer sam ju znala. Zli ne bi imao toliku moć. I nasilje se ne bi dogodilo. Ili taj mladić možda ne bi sebi oduzeo život. Da si se molila, Gospodin mi je rekao, ta djevojka ne bi podbacila. Ta osoba ne bi bila mrtva. Da si se molila, savjetovao bih te kome da pomažeš. Vodio bih te, govorio bih te kome što da daš. Vodio bih te do tolikih ljudi. Toliko je tuge u svijetu, a ti si toliko mogla pomoći. Vodio bih te do tih ljudi. Pokazao mi je ljude koje pate u svijetu i kojima sam sve mogla pomoći, ali nisam dopuštala Duhu Svetu da me vodi. A Isus je vikao, pogledaj patnju mog naroda, pogledaj. Pogledaj kako sam trebao tvoju obitelj raniti rakom, da bi ti bila ganuta za one koji pate od iste bolesti. Ali ti si ostala od kamene, nesposobna osjetiti ljubav. Za kraj, rekla je, pokušat ću objasniti kako sebe vidim u knjizi života. Bila sam licemjerna, lažna. Bila sam jedna od onih koji pred osobom izgovaraju hvalospjeve, a iza leđa o njoj govore loše. Da, vani dobro govore, ali iznutra ne čuje što govore. Hvalila sam prijateljicu, prelijepa haljina, a iznutra sam mislila odvratno istoji. Ružna si, a misliš za sebe da si kraljica. A vidite, u knjizi života sve se vidi. Što vidite, ali što mislite. Što govorite i što mislite. Sve moje laži za što su navidjelo. U životu uvijek sam ljude mogla prevariti, ali Boga nikada. Tu ništa nije sakriveno. Sve se vidi. Bog nas nikada ne osuđuje. Zapravo sve slobodne proizvodne moći i volje, slobodna sam izabrala tko će mi biti otac. Moj otac nije bio Bog. Izabrala sam Sotonu za oca. Svaka moja odluka, volja kako ću se ponašati, vodila me ili prema Bogu ili prema Sotoni. Nažalost, moje odluke više su puta me odvele do Sotone nego do Boga. Bez obzira na moje ponašanje, unatoč mojim grijesima i smeću i ravnodušnosti, Gospodin me tražio do posljednjeg trenutka. Uvijek mi je slao instrumente, ljude, govorio mi, vikao na mene, uzimao je stvari od mene. Dopustio mi je da padnem u nemilost, da bi ga tražila. Pratio me uvijek do posljednjeg trenutka. Znate li tko je naš Bog i Otac? On je moćni Bog. U ljubavi, koju svakoga od nas moli da se obratimo. Ali umjesto toga, kad stvari krenu loše, ja bih govorila, Bog me kaznio, sudio me. Ali nije bilo tako. On je samo htio da se ja vratim konačno njemu. Nisam bila svjesna svojih grešaka, ali znala sam da ću umrijeti. Uvijek sam voljela svoje dijamantno prstenje, a sada kada me udarila munja, gledam i vidim sve spržene prste. Vidim meso mojih prstinu spaljeno, kao da je eksplodirao. A
A ja sam prvo pomislila gdje je moje dijamantno prstenje. Toliko sam u lošem stanju bila. Bog Otac ljubi sve i svakoga, neovisno o tome jesmo li dobri ili loši. I to tolikom žestinom da nam čak do posljednjeg trenutka dolazi, s toliko nježnosti, grli nas svom ljubavlju. Ona želi spasiti, ali ako ga ne dočekamo, ako ne tražimo njegov oprost i milost, ako ne prepoznajemo naše pogreške i ne ispravljamo ih, ostavlja nam slobodu da onda slijedimo ono što smo sami odabrali. I to je naš život, moj život je bio bez Boga. Moj život je imao Boga, Boga novca, Boga stvari, Boga tijela. Ali Bog će poštovati tvoju odluku. Za čim oče tvoje srce neka krene, on nas ne obvezuje da ga prihvatimo. I tako se zatvorila moja knjiga života, a oče se svalio na mene. Birajte Boga. S njim je prava sreća. On je vaš otac, on je vaš stvoritelj, njemu pripadate. Ali da bi bili njegovi, morate naučiti hodati u ljubavi. Ovaj život vam nije dan za ništa drugo nego zato da naučite ljubiti. I tek tada prava sloboda i sreća se rađa u srcu čovjeka.